Svečana zakletva održana je u sali bez obilježja Republike Kosovo. Grb Kosova na izjavama koje su potpisivali odbornici bio je pokriven naljepnicama. To nije bilo dovoljno za Krstimira Pantića, kojeg su građani izabrali za gradonačelnika. Za njega bi potpisivanje zakletve sa istaknutim simbolima Kosova značilo i njegovo priznavanje, pa se u sali uopće nije pojavio. Ranije je podnio ostavku na mjesto zamjenika direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, te je svojim potezima političku situaciju na sjeveru Kosova doveo u pat poziciju. Ja ne znam da za takav primjer da se dogodio otkad postoji ovaj zakon o izborima, tako da će tumačenje toga vjerovatno dati Ministarstvo za lokalnu samoupravu, ali ja mislim da će tu biti mjesta i za najviši politički vrh, jer ova situacija koja nije predviđena prosto mora da nađe neko rješenje koje bi bilo prihvatljivo i ne bi bilo, kako da kažem, destabilizujuće. Jer kako god rješenje bude Priština donela, a Beograd prihvatio, ja ću kao pojedinac prihvatiti. Gorak okus šampanjca kojim je Pantić proslavljao pobjedu sada osjeća i vlada Srbije, koja je na izborima podržala listu Srpska koju je ovaj predstavljao. Srpski ministar zadužen za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin svjestan je da bez gradonačelnika nema ni formiranja srpskih opština, ali se nada da će se ovaj problem brzo riješiti. To nije nešto što nam je trebalo u ovom trenutku da trošimo energiju na nove izbore, ali sve je bolje od toga da Srbe predstavlja onaj kojeg nisu birali. Bolje tako nego da se nameću rješenja. Očekuje se da Ministarstvo za lokalnu samoupravu Kosova protumači novo nastalu situaciju. Ukoliko budu raspisani novi izbori, to mora učiniti predsjednica Kosova. Srbi sa sjevera očekuju od Beograda da pomogne u rješenju. Radoana Kurić, Al Jazeera.